može dok Srbija ne počne surađivati s nama. Uključen sam u to pitanje, mislim, ono, interesiram se non stop, ali odgovori su tamo. Dosta odgovora je tamo. Da, mnogi su već krenuli sami tražiti pravdu, čak su i dobili, pronašli su. To je slučaj. To je slučaj, to nije pravilo, nije model. Kao što će Hrvati, ako Bog da, slučajno, samo slučajno služiti to pravo. Ako stvari idu, oni nemaju šanse da služi. Ali, dakle, bivanje, postojanje u kojoj si prepušten slučaj, dakle, ono, osmijeh u fortune, nije život dostojan čovjeka, dakle. Svi mi moramo imati nekakva, ono, temeljna prava. Evo, recimo, manjina u Hrvatskoj. Kako bi sad bilo da se mi, ono, zagrebački huligani, ono, ili naprosto ljudi željni zabave, organiziramo i da preglasamo sve ove nacionalne manjine u Hrvatskoj koje imaju predstavnika koji ulaze u Sabor sa jako malim brojem glasova. Recimo, nađeš neke Hrvate, daš svakom 100 kuna, ili idemo se naprosto zezat, nema više predstavnika Albanaca, Mađara, bar Italijana. Hrvati će ih preglasati. Dakle, primijenimo isti prljavi model kakav je na snazi i kakav se primjenjuje u Bosni i Hercegovini. Pozivam zastupnike manjina da o tome razmišljaju. Pupovca i njegovu bratiju da razmišljaju o tome kako bi bilo s obzirom da on ulazi u Sabor sa bijednih 10.000 glasova. A to se skupi ovdje kraj groblja Vukovaru. Hrvata koji će glasati za predstavnika srpske manjine. A upravo tu se događa Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To nije samo štetno, to je ponižavajuće, razumijete, mene to kada sjednem negdje, recimo u Madridu, vrijeđa. I sjećam se ko budala zbog Plenkovića i takvih ljudi. Jer se svi bave drugima, tuđim komforom, komoditetom Finske i Švedske, to je čisti komfort. A naš narod reketare, politički ih podvode i nikom ništa. Meni je tamo, mislim, ja se osjećam kao ono, kao čovjek i državnik trećerazredne države. Ja hoću da budemo prvorazredna država u svojim okvirima, ne možemo biti Njemačka. Mi nemamo velike planove. Mi imamo male planove. Jasne, transparentne. Ostavljamo tragove, pišemo mailove ravnateljima. Ne zovemo, čuj Bing, kako brat? Da, imaš nešto za mene. Napišite mail. I poruka roditeljima, ako vas baš tišti, napišite mail. Ostavite trag, ali imate razumijevanje i prema profesorima, jer u principu su preopterećeni poslom i puno rade, međutim, škola mora osigurati, dakle, redovno odvijanje nastave. Ne može se dogoditi da nastave nema mjesec dana i tako dalje. Ali velim, sad je kasno, dakle, moj sin završava srednju školu još godinu dana i onda će se upisati u HDZ.